Često u medijima pretjerujemo sa izrazima vinski preporod, vinska revolucija. Ovaj put imamo jake i egzaktne argumente za tu tvrdnju. Svjetski su autoriteti definitivno prepoznali potencijale dalmatinskog vinarstva. Puni samopouzdanja, vinari regije u Splitu su predstavili svoje paradne etikete. Na Decanter World Wine Awards u Londonu, koje je realno najveće svjetsko ocjenjivanje, gdje se pokupe vina iz cijelog svijeta, bijela vina Dalmacije su odnijela više nagrada, zlatnih i platinastih, nego bilo koja druga regija iz ovog dijela Europe. To nije samo Pošek, tu su i Maraština, tu je i Debit, tu su i razni blendovi. Dalmacija po svojim uvjetima koje ima, znači tlo, klima mediteranska i tip tla, s jedne strane, s druge strane, zastupljenost crnih sorti koje ima u vinogradima, savršeno je mjesto za proizvodnju rozea, ozbiljnih svjetskih rozea. Dalmacija, Hrvatska Provansa, kada je roze u pitanju. Crne sorte Dalmacije su također veliki forte, ali one su oduvijek bile. Ono što je novost, da se plavac danas u izvrsnim, kako bih rekao, u jako dobroj kvaliteti dobiva u velikoj količini. Osjetili su dalmatinski vinari šansu koja im se ukazuje. Mali pojedinačno, moćni su u zajedništvu. Udruženje je osnovano 2012. godine sa istom idejom, ciljom i vizijom, znači pozicioniranja, brendiranja i marketinga nad dalmatinskim vinima, da se stavu na ono mjesto koje zaslužuju. Sad krećemo stvar onim putem kako je nekakve najveće svjetske regije ili države kreću, a to je nekako pozicioniranje, brendiranje i postavljanje na tržištu preko tih regionalnih organizacija. Ta ideja je sama bila, ona je postojala možda u ideji, ali sad je ona stvarno stavljena u zakonski okvir, gdje se regionalnim organizacijama daje jedna zakonska podloga gdje će imati možda i neke male sitne javne ovlasti, gdje će moći nešto reći, nešto napraviti i više utjecati na cijelu generalnu politiku. Uvijek je taj proces marketinga nešto što treba ulagati dosta sredstava, a same vinarije za sebe nikada to ne mogu samostalno učiniti da bi dobile nekakav širi doseg. A upravo stoga je velika prednost toga što su se 4 dalmatinske županije udružile u ovo udruženje Vino Dalmacije i što ćemo zajedničkim snagama djelovati. Po meni većina stvari danas će se bazirati na online marketingu, jer je to budućnost, sadašnjost i budućnost što se tiče šireg dosega i jednostavno novih generacija koje dolaze, koje su pred nama i koje će biti novi ljubitelji i zaljubljenici u vino. Vrlo sam zadovoljan kad vidim ovdje svu ovu koncentraciju dalmatinskih vina, gdje je svaka vinarija donijela po svoja dva najbolja, tako da mislim da i ovaj posjet i ovaj feedback je jako dobar. Mi smo već, ja mislim, 5 godina u suradnji sa sveučilištem u Splitu i intencija je bila da omogućimo jedno, ajmo reći, studiranje u Splitu i da na neki način jedan studij koji je od ranije bio aktivan pa se ugasio, studij mediteranske poljoprivrede, ponovno aktiviramo. Damir je i sam student na vinogradarskom smjeru, svojim primjerom potiče mlade da ljubav prema vinu pretvore u solidno utemeljenu profesiju. Ja sam htio jednu, iako diplomirani pravnik, htio sam jednu još svoju rupu popuni, mislim, za znanje nikad nema kraja i dobrodošla. A dobrodoći će za puno malih dalmatinskih podruma da svoje mlade potomke, nasljednike, evo, pošalju na edukaciju. Velika većina hrvatskih autohtonih sorti upravo u Dalmaciji pokazuje i pokazala i pokazuje jedan raskoš u ovim sad vinima u toliko različitih sorti iz različitih mikrolokacija cijele Dalmacije i to je jedno naše veliko bogatstvo koje samo sad treba kvalitetno i dobro prezentirati. Svijetu treba promovirati jednostavne poruke. Znači, Hrvatska je zemlja koja se stoji od 4 regije koje su jako različite. Nijedno ne dijeli sorte sa drugom regijom. Mi imamo jedan veliki besplatni ljetni sajam, to je svake godine dobra sezona, kad ogroman broj turista nam dolazi i to je nama osnovni medij, onda naravno i svi oni svjetski poznati sajmovi. Hrvatska nije zemlja velike proizvodnje vina, nego izvrsnih vina, to smo već odavno shvatili i na tom putu treba ustrajati. Kušanje odabranih etiketa na ovoj manifestaciji u impozantnom splitskom kampusu najbolji je argument za tvrdnju kako je optimizam dalmatinskih vinara čvrsto utemeljen.